Za nas najvažnije je bilo predstavljanje prioriteta. Uveli smo zapravo kolege u ono što ćemo u području kulture staviti na stol tijekom našeg predsjedanja. To je u prvom redu konferencija koju ćemo u krajem veljače imati o upravljanju rizicima za kulturnu baštinu, što je jedna jako važna tema u evropskom kontekstu i u kontekstu klimatskih promjena, ali svih ugroza koje doživljava baština. Pa evo, samo ovo što se zadnjih dana događa u Veneciji pokazuje koliko je to važno. Druga je jako važna tema, kraj trećeg, početak četvrtog mjeseca, velika konferencija o medijskoj pismenosti. To je još nešto što je zapravo tema današnjeg vremena, tema budućeg vremena, kako naučiti u prvom redu mlade generacije da koriste sve medije, društvene mreže, da se odgovorno ponašaju, da postanu otporni i na dezinformacije i na lažne vijesti, ali u tom kontekstu bit će govora i o pitanju autorskih prava. I još jedna važna tema koju ćemo nastaviti zapravo rasprave iz prethodnih predsjedanja, a to je uloga mobilnosti u kulturnom i kreativnom sektoru. To su nekako najvažnije tri teme. Najavili smo naravno i Rijeku kao Europsku prijestolnicu kulture i zapravo jedan cijeli niz sastanaka koji će se odvijati tijekom našeg predsjedanja, što u Hrvatskoj, što u Briselu. Jedno pitanje koje možda izlazi izvan okvira ovog vijeća, koje su zapravo kulturne aktivnosti predviđene recimo u ovom gradu ili u ovoj zemlji, jer je to ipak na neki način mjesto gdje svi evropski ministri, gdje se Europa sastaje vrlo često? Mi smo najavili vrlo kratko i bogat kulturni program. Realiziramo ga zapravo u svim državama članicama Europske unije, ali i u drugim državama koje su nam zanimljive i s kojima imamo dobre odnose. Ako tako mogu reći, najbogatiji program bit će upravo u Briselu. To radimo u suradnji sa Bozarom kao centrom u kojem ćemo imati i koncerte, i kazališne predstave, i izložbe, i predavanja o hrvatskoj kulturi. Tako da smo pripremili jedan program koji će kroz 6 mjeseci moći dati jedan jako dobar pregled i naše bogate baštine, ali još i više suvremenih izričaja. Dakle, imat ćemo i glazbu, i kazalište, i izložbe. Ja vjerujem da ćemo iskoristiti ovih 6 mjeseci kako bismo diljem Europske unije, pa i u Briselu i u Belgiji, zapravo približili hrvatsku kulturu i umjetnost.